Ja sam Ivan Antolić iz Špišić Bukovice i protiv mene se vodi na općinskom sudu u Virovitici 15-godišnji proces sudski koji me se ne nazire kraja. Ja sam tražio kredit od Hrvatske banke za obnovu, pošto sam 1995. godine radio sam u Čazmadrancu i ostao sam tako reći bez posla, ne? I onda sam imao pravo na kredit za razvojačenje branitelja. I tako je bilo nekih 25.000 maraka, to je odobravala država kao na dugoročni kredit i zajam za samo zapošljavanje. Međutim, sestra došla kod mene, sam ja to htio, rekla mi je da će mi pomoći, da će mi dati novac bez kamata i da vraćam kako mogu. Ja sam je rekao da nemoj da me traži za godinu dana sav novac nazad. I kad sam počeo vraćati, u tri navrata su mi poslali novac, 15.000 maraka, 5, 20 i 25. Zato imam sve dokaze, devizna knjižica. I kad sam počeo vraćati veću svotu novca, kao što je bilo, vratio sam sve zajedno u početku 25.700 njemačkih maraka. Tada su tražili da vratim sav novac odjednom, zašto nisam bio spreman. I tada su rekli da će me tužiti i da će mi uzeti svu imovinu. Onda nakon toga nagovorili su moju majku da tuži mene za razlučje ostavine. Tako da zemlju i kuću napišem na mater, a ona će udarovati sestri Ani Frišnac i Kristijanu Magu. Ja sam normalno sam tome provodivio, međutim tužba je bila i morao sam ići na sud za razlučje ostavine. Međutim, ja sam ostao kod svoje činjenice da je to nasljedstvo moga oca i da to nema niko pravo na to. Jer ja sam oca sahranio i ja sam tu proveo cijeli svoj život radeći na toj zemlji. A sestra Ana Frišnet otišla je u Švicarsku 73. godine, tako da nije se oznojila na tom mojem imanju. Već je htjela izbaciti moju obitelj iz moje kuće koju sam zagradio da mi to otme. Isto tako i očevinu kuću koju je gradio moj otac, gdje su živjeli moja majka i brat. Te je nagovorila moju majku da lažno svjedoči da nakon tužbe još kao 5.000 njemačkih maraka da su mi pozajmili, što nije istina. Tada općinski sud u Virovitici donosi novo rješenje o javnoj dražbi na kojeg nemam pravo žalbu. Radi se o sukobu interesa od Kruleja Dičeka i sudaca. Novac koji je uzet ovrhom završio na računu gospodina Jandičeka, koji je to na sudu poricao, pa sam to morao sudskim postupkama dokazivati. Ja sam od Švicarske države Kristijan Maga pozajmio sve zajedno 65.000 njemačkih maraka, od kojih sam u početku vratio 7.000 njemačkih maraka i 24.000 kuna. Preostali dug ostaje 52.000 njemačkih maraka. U ovršnim i sudskim postupcima odvjetnik Andriček sa računa moje supruge odnosi i od moje mirovine ovršnim putem odnosi 190.000 kuna. I 90.000 kuna sam uplatio na račun gospodina Švicarskog državnog naknadnog Kristijana Maga, koji je imao i račun punomoć gospodina Andriček, koji je taj novac podizao. Samo od tih svih novaca ostavio je 3.000 evra na računu, a sve zajedno bilo uplaćeno 12.000 evra. Znači. Nakon sudskog vještačenja, Općinski sud u Virovitici ne dopušta sudskoj vještakinji Mirjani Dobrovec da po presudi Vrhovnog suda, koji odbacuje tužbu protiv Snježane Antolić i dosuđuje Snježani Antolić sudske troškove 27.000 kuna koje je bio tužitelj dužan isplatiti, i to u nijednom pravilu nije učinjeno. Nadalje, sud prešućuje namjerno veću svotu novca koja je vraćena i koja stoji u podnesku tužitelja Županijskom sudu. Radi se o svoti 7.000 njemačkih maraka. Sud znači namjerno krivo izračunava. Jer od 65.000 njemačkih maraka vraćeno je 13. To iznosi znači 52.000 maraka. Međutim, sud ponovo kaže da sam dužan 59.500 njemačkih maraka, što iznosi 29.000 evra. Nadalje, o sudskom vještačenju uzimam sudkinju sudsku vještačenju Mirjan Dobrovec, koji izračunava da je dug namiren u cijelosti. Međutim, prvom vještačenju sud nije bio zadovoljan sa time, pa su ponovo vještakinju morala doći ponovo na sud, tri parnice je bila sudska vještačenja. S time što sud nije dopustio sudskoj vještakinji Mirjani Dobrovec da izvještači novac koji je oduzet ovrhom, kao što iznosi iznos od 40.000 kuna koji je uzet po nalogu FINA nakon pravomoćne presude Županijskog suda od Bjelovara. Županijski sud u Bjelovaru sav taj sudski proces završava, što odbacuje optužbe i žalbu tužitelja, tužbu odbacuje kao neosnovanu 30. studenog 2011. godine. Međutim, ta presuda dolazi predsjednik suda Željki Jurić
30. siječnja 2012. postaje pravomoćno. Međutim, predsjednica suda drži to presudu u ladicama suda i ne obavještava me, već odvjetnik Krunoslav Mladiček dalje odnosi od moje mirovine novac, a tako i od moje supruge Sehane Antolić, odneso je 36.000 kuna 24.2012. nakon pravomoćne presude. Na nepravomoćnu presudu odneso je novac uz potpis sutkinje Blanke Pataloš. Nadalje, se provode švicarski državljanin Kristin Mah, njega smo uvijestili o tome da je njegov odvjetnik sa mojih računa i računa moje supruge ukupno odneso oko 190.000 kuna. I tada je sam švicarski državljanin došao u Hrvatsku, povukao tužbu i otkaz punomoći što je ovjereno na sudu i kod javnog bilježnika. Te je za mnom pristupio sudu i povukao sve tužbe, uzeo punomoć u svim postupcima protiv Zijana Ivane Antolić. Međutim, općinski sud u Virovitici i dalje javnom dražbom provodi ovrhe na moju imovinu. I u konačnici, po sudskom rješenju, bez prava žalbe, općinski sud u Virovitici donosi novo rješenje o ovrsi i da sve moje očevo nasljedstvo da se oduzima i prebacuje na Kristijana Maga, švicarskog državljana. Sav novac, ponavljam, gospodin švicarski državljanin Kristijan Mag u mojoj kući rekao: Ich geben Herr Jadriček 25.000 Schweiz Frank und frage sie Zeit Haus Land nehmen und du bist mit du mit Kind mit Familie hinaus. Mich keine interessiert, njega ne interesira gdje ću ja sa svojom ženom i djecom biti. To znam po tome što mi je sam rekao, novac koji sam vratio u početku bio je 25.700 njemačkih maraka. To je pretvorio i franke, dao je Jandričeku gospodinu 20.000 švicarskih franaka i 24.000 kuna. Nadalje, od 12.000 evra koje sam vratio švicarskom državnom Kristijanu Magu na ruke, taj novac smo odnesli 27. srpnja 2008. godine u Zagrebačkoj banki, na koju je račun imao gospodin Krunoslav Jandriček punomoć, koji je donesao karticu od banke. Tako da sam taj novac koji sam u dugo uplatio na taj račun Zagrebačke banke. Međutim, za par dana taj novac je nestao s računa, što postoji iz očevidnika Zagrebačke banke koji posjedujem. Nadalje, gospodin Jadriček je ovrhama odnosio sa računa moje supruge, koji je ucjenjivao sa 380.000 kuna. A meni Ivanu Antolić na mirovini stavio zabilježbu na 551.000 kuna. Tako da se radi o sukobu interesa odvjetnika Krunoslava Jadričeka i sudaca pojedinaca koji su nezakonite radnje provodili ocjenjujući. Iako Vrhovni sud odbacuje tužbu protiv Sjehane Antolić u cijelosti, općinski sud Virovitica to ne poštuje. Isto tako presuda Županijskog suda iz Beograda koja osuđuje nezakonite radnje općinskog suda u Virovitici, te žalbu tužitelja tužbu odbacuje kao neosnovanu. Svima ljudima koji posuđivaju novac od rodbine ili prijatelja, ja bih savjetio da to ne čine. Rađe ga je uzeti u banki sa ugovorom koji je ovjeren kod bilježnika i tako da, jer kad uzmeš novac od prijatelja kao i ja od sestre što sam uzeo, ja sam za 50.000 maraka tako reći vratio 100 i još to nije dosta. I još nakon toga novca koji sam vratio sve zajedno i za koje postoje pisani dokumenti, još nije dosta. Te medalje ucjenjuju sa 70.000 kuna. Pa odvjetnik Jandriček stavio je zabilježbu na moju mirovinu 140.000 kuna. Tako da tom parničnom postupku nema kraja. Ovdje se radi oko 50 parnica u roku 15 godina.